Lijep pozdrav! Lijep pozdrav. Evo nas i u 7. zadatku. Pravac na kojem su točke A i B zatvara s ravninom kut mjere 32 stupnja i 12 minuta. Duljina dužine AB je 12 cm. Pitanje je kolika je duljina ortogonalne projekcije dužine AB, mi smo označili sacrtano, becrtano, znači ortogonalna projekcija te dužine na tu ravninu. Prvo, što je to ortogonalna projekcija ove dužine AB? Ortogonalna projekcija dužine zapravo dužina koju dobijemo kada ovu dužinu okomito spustimo na ravninu. Kada dobijemo ovu. Točka A okomito najkraćim putom dođe u neku točku na ravninu, to je A crtano recimo, i točka B u B crtano, i ovo je njena ortogonalna projekcija. Da li možemo izvaditi ovaj lik sa strane da nam bude zgodnije? Tako je, sada ćemo ga skicirati u 2 dimenzije. I sada ćemo povući iz ove točke dužinu paralelnu sa ovom, koja je zapravo ortogonalna projekcija. Znači, ovo je zapravo naša A crtano, B crtano, a ovo je A, B, i znači ovo je jednako dugo kao i ovo. Jer je taj lik pravokutnik. Tako, i to je naš x, možemo ga nazvati x recimo. I sad ovaj kut, 32 stupnja 12 minuta, gdje se on nalazi? Znači, on se nalazi ovdje. I ovo ovdje je pravi kut, znači ovo je pravokutan trokut i možemo koristiti one skraćene verzije sinus, kosinus, gdje sinus je nasuprotna kateta kroz hipotenuza i tako dalje, kosinus. Mi ovdje imamo hipotenuzu u ovom trokutu, to je to, ajmo je nazvati sa C. Pitanje je kolika ova kateta, to priležeća ili? To je priležeća kateta, znači. Da, jer ona leži uz ovaj kut, a tada koristimo kosinus. Evo, znači imamo kosinus kuta, alfa, je priležeća kateta, to je x, kroz hipotenuza C. Nas zanima koliki je x. Čemu će onda x biti odavde jednak? Znači, pomnožimo sve sa C i dobivamo da je x. Tako je, C puta kosinus alfa, a kad ovu stranu dobijemo x. X je jednostavno C, koji je 12 cm puta kosinus alfa, alfa je 32 stupnja 12 minuta. Pazite, rješenja ponuđena su na 2 decimale. To znači da vi, to ne znači da vi ovaj kosinus alfa možete izvaditi na 2 decimale. Izvadite svaki put sve međukorake barem na 4 decimale ili na sve. Kosinusov puta 32 stupnja 12 minuta je 0,846 1, 9 i tako dalje, ako zaokružimo na 4, to je 0,8462 puta C koji je 12 i to je nekih 10,154 cm otprilike. Imamo li to rješenje, Viktore? Znači imamo pod D, rješenje pod D. Evo, znači konačno rješenje na 2 decimale, a međukorake na puno više. Još samo jedna napomena, znači pripazite uvijek da kada računate sa stupnjevima, da vam kalkulator bude postavljen na stupnjeve. Onaj gore znakić koji piše D ili deg, a ne rad. Da, to je isto bitno, pazite na to. Eto, to je to. Hvala što ste gledali ovaj video. Hvala.